ono što želim reći, da, sutra nemamo nikakvu povorku, no ono što moramo poručiti je da sindikati permanentno rade na boljem položaju zaposlenika, ali sve manje i manje u stvari govorimo o dignitetu svake struke u javnom sektoru, a vrijeme da govorimo vrlo konkretno i jasno i o tom dijelu. Da, ulaganje u radnike je ulaganje u budućnost naše domovine. Ako nemamo kvalitetne liječnike, kvalitetne medicinske sestre, kvalitetne učitelje, nego da razmišljamo o stvari o deficitarnosti tih zanimanja, tada u stvari ne možemo govoriti o nekoj svjetloj budućnosti, nego moramo promišljati upravo na interes radnika, jer interes radnika je u stvari interes svakog građanina Republike Hrvatske. Stoga, sindikati u javnom sektoru do sada su pokazali da s permanentnim pritiskom, permanentnim dijalogom postoje pomaci i u socijalnom dijalogu i položaj zaposlenika, no tu naša priča u ovoj godini ne staje. Nas na jesen očekuju ponovo pregovori za osnovicu plaće, ponovo pregovori za granske kolektivne ugovore i svaki pregovori su prilika da se o položaju radnika u javnom sektoru progovara vrlo iskreno, vrlo jasno, da se permanentno štite prava radnika u javnom sektoru i osigurava budućnost kroz rast plaća, ali moramo početi pričati vrlo jasno i o dignitetu svakog pojedinih struka. Stoga, kao Matica hrvatskih sindikata s ovog mjesta poručujemo, znamo da jedino sustavnim radom 365 dana u godini radimo na dobrobit svih zaposlenih i to je naša ozbiljna uloga. Mi smo do sada pokazali da i pregovorima, i ulicom, i prosvjedima, i štrajkovima radili smo sustavne pomake, no na jesen nas čekaju nove borbe. Mi moramo biti svjesni kako politika funkcionira. U zadnjoj godini mandata politika, ajmo tako reći, je najslabija, najotvorenija pregovoru i rastu plaća. U prvoj godini svaka vlada koja god će biti je najtvrđa za pregovore, no to ne znači da sindikati ne znaju svoj posao. Hvala.